Dobar večer, vrijeme suodgovornosti. Korona naime diktira naše živote, pa planirani gost se razbolio, ali sam ja i onako namiravao pozvati našega gosta, to je banjalučki biskup Franjo Komarica, doktor Franjo Komarica. Biskupe, poštovanje, dobra večer. Poštovanje i vama, dobra večer vama i svima i u studiju i dragim prijateljima i u Sarajevu, a i svim dragim prijateljima diljem zemaljske kugle koji nas gledaju i koji nas žele i vidjeti i čuti. Franjo Komarica ne zna da smo se mi upoznali nedugo nakon što je postao biskup. Naime, papa Ivan Pavao II. Ga je imenovao biskupom 85. Bio je tada pomoćni biskup Banja Lučki, kao najmlađi biskup u tadašnjoj Jugoslaviji, a za naslovnog biskupa je imenovan 15. svibnja maja 89. I nakon toga ja dolazim par dana nakon što je on postao biskup, ja dolazim iz Argentine i živim tada u Rijeci i Franjo Komarica dolazi u Rijeku na proslavu Gospe Trsatske. Dakle, Velika Gospa je u pitanju, svetište Velike Gospe, Gospe Trsatske u Rijeci, i penjemo se on i ja, ne ja odmah pored njega, nego koji metar iza njega, penjemo se glasovitim stubama koje vode gore prema Trsatu, prema svetištu. I ja onako, Argentinac kakav jesam, onako malo bezobrazan, tapšam biskupa Komaricu, nisam znao ko je on, i kaže mu: gospodine biskupe, odakle ste vi? On kaže: iz Banja Luke. Ja kaže: e pa moji su porijeklom iz Bosne. I ja njemu kažem, tako dok se mi penjemo stepenicama, njemu kažem da je moj djed iz Prnjavora, da je moja baka iz Mrkonjić grada. I on mene kaže: a odakle si ti? Ja sam došao iz Argentine, došao sam studirati teologiju. Kaže: e, dobrodošao. I tako izmijenimo nekoliko rečenica, da bi ubrzo nakon toga sve to krenulo naopako, dogodio se rat i recimo rodna župa moje bake u Mrkonjić gradu je toliko uništena da kad sam više puta bio u Mrkonjić gradu pokušavajući doći do nekih podataka o rođenju moje bake, do krsnog lista, naravno ne može se to naći jer su knjige, župne knjige, uništene. Dakle, ovo je jedna mala sitnica, jedna mala slika mnogih tisuće primjera ljudi poput moje familije, poput mene, koji imamo neku vezu s Komaricom, s banjalučkom biskupijom, koji ovo gledate, jer preko satelita se ova emisija prenosi, tako da vas, biskupe, čitava naša dijaspora sada gleda, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego kažem od Novog Zelanda do Kanade, tako da se ovo što ćete danas kazati će sigurno jako puno ljudi primiti zaista k srcu, i ova emisija se stavlja na portal autograf.hr, tako da i naši gledatelji i slušatelji u Hrvatskoj mogu čuti što vama leži na srcu. Dakle, biskup Komarica će napuniti 75 godina života 3. veljače 2021. Dakle, za nepunih 3 mjeseca biskup Komarica ispunjava kanonsku dob, dakle kad svaki biskup dođe do 75. Evo, nedavno je to bio beogradski biskup Hočevar, se papi zahvaljuje, a onda je na papi da odluči koliko još vremena biskup Komarica ostaje, kao što još uvijek nakon što je napunio 75 Vinko Puljić, vrbosanski nadbiskup, još neko vrijeme vodi biskupiju. To je već na Svetu Stolicu, na papu da odluči koliko. Ali ajmo za početak, prije nego što se uhvatimo ovih teških pitanja, premda smo se biskup i ja dogovorili da nećemo previše o prošlosti i o bolnim stvarima, ajmo više govoriti o budućnosti, ajmo više govoriti u nekoj nadi u kojoj kršćani, on i ja kao kršćani, živimo. Dakle, biskupe, kad gledate unatrag ovih više od 30 godina kako ste biskup u Banjoj Luci,
S kojim osjećajem vi čekate tu vašu dob za kanonsko umirovljenje? Što vas obuzima kad mislite na ovo vrijeme prošlosti? Prvo, od srca još jedan puta zahvaljujem i vama, dragi prijatelji, drago, i da kako i vrlo cijenjenoj kući na čelu sa dragim prijateljem, direktorom kuće, da ste mi omogućili da s vama malo pred evo, auditorijem kojega ste malo prije prikazali, evo s vama malo razmijenim glasno evo, neka moja razmišljenja o prošlosti, nedavnoj sadašnjosti, odnosno i nekoj perspektivi prema budućnosti. Upravo vaše riječi koje ste malo prije izgovorili zapravo svjedoče i nama, ne samo dvojici, nego svima nam, onima koji nas gledaju sada, da smo mi cijelo čovječanstvo, jedno globalno selo. I upravo zahvaljujući ovim velikim Božjim darovima, divnim Božjim darovima našeg vremena, medijima, Mi možemo doista puno dobra učiniti jedni drugima, nažalost možemo i puno zla. Niko ne može dati ono što nema, nego daje ono što ima. Ako je neko u sebi dobar, konstruktivac, ispunjen nadom, ispunjen ljubavlju, ispunjen solidarnošću, on će to nastojati širiti oko sebe. Ako neko toga nema, a nažalost dohvati se mogućnosti da širi to oko sebe, onda će posijati puno kukolja, puno nezdravi, kako se to kaže, energija oko sebe koji će ugušiti kao zagušljivi zrak njegov životni ambijenat. I zato vam zahvaljujem da ste malo me podsjetili na onu istinu koju sam ja doživio ovih proteklih 30-35 godina kako sam biskup, obilazeći po svim kontinentima svijeta moju zapravo biskupiju, jer sam susretao moje kondiecezance, vjernike, katolike, banjalučke biskupije, ali i moje druge sugrađane i moje susjede i muslimane, bošnjake i srbe pravoslavcom, statista, agnostike i u Kanadi i u Južnoj Americi, i u Sjedinjenim državama i Južnoj Africi i daleko je tamo Aziji i da kako po svim zemljama Europe. To je samo znak da su naši ljudi, sticajem okolnosti, došavši u druge sredine životne i kulturološke, civilizacijske, da su kadri tamo ono što se kaže započet neki novi život, dakle nose sa sobom nešto konstruktivnosti. Dakle, to je isto tako plod rada ovdje s njihovim predsima, njihovim roditeljima, neko je s njima radio što u prvom redu roditelji, roditeljska uloga je odgajanje djece nezamjenjiva, a onda i svi drugi koji su, kako se to kaže, to mlado tijesto koje se zove dijete, evo, i stavljali svoje prste učitelji, odgojitelji, pa dakako ako su vjernici bili i vjerski predstavnici. Također, evo, i onda, evo, kad govorimo o konkretno katoličkoj zajednici, tu su i svećenici na čelu sa biskupima. I ja sam, sad vratimo na područje naše biskupije, prije mene je bilo, nekako je biskupija u ovim granicama osnovana, 881. godine, kada je ponovno uspostavljena redovna crkvena hijerarhija katoličke crkve. Prije mene je bilo 7 vrsnih muževa, kako se to kaže, 7 voditelja banjalučke biskupije, što kao apostolski upravitelji, administratori, a što kao rezidencijalni biskup. Bilo su 2, ja sam 3. rezidencijalni biskup, kako se to kaže, banjalučki. Ja sam smatrao svojom dužnošću da kako sve ono što su oni dobro uradili, a puno su dobro uradili, neko je imao neko vrijeme, pogodnije, manje pogodno, vrlo dramatično, nažalost, dogodilo se prije nas tijekom ove prošlog stoljeća života banjalučke biskupije, 2 nesretna rata i prvi rat, pogotovo drugi koji je razbio dobrano biskupijsku zajednicu, jer u drugom svjetskom ratu i poraću je preko 1/3 biskupije potpuno uništena da se više nikada obnovi. Nestali su, dakle, trećina župa je nestalo potpuno fizički, a onda je došao onaj evo, duži period takozvanog mira, hvala Bogu, gdje se moglo kako tako živjeti ovdje, iako se znamo kakav je bio sistem kada je u pitanju javno ispovjedanje vjere, odnosno deklariranje, pogotovo među intelektualcima, oni su bili
dobrano uvjetovani kad je u pitanju javno ispovjedanje vjere, ali obično što se ono kaže, svijet je više manje mogao javno ispovjedati svoju vjeru, svoje uvjerenje, običaje svoje vjerske i tako dalje obavljati. Nije bilo dozvoljeno rad službene crkve, dakle svećenika i biskupa, intenzivni rad sa laicima. Nije bilo dozvoljeno također karitativno djelovanje biskupije. Ja sam to doživio kao biskup mladi 86. i 7. godine, 8. 6. godine sam ja osnovao tada Caritas kao pomoćni biskup. Biskup mi je tadašnji ordinari dozvolio i ja sam tada utemeljio, ali nismo smjeli javno raditi. Dakle, isto rečeno, biskupe, nećemo to dozvoliti, vi ugrožavate našu socijalnu državu ako osnivate neke karitase. 87. godine sam bio tada kao predstavnik biskupske konferencije i predsjednik vijeća za laike na velikoj svjetskoj sinodi o laicima u Rimu. Iz cijeloga svijeta su bili biskupi, odnosno drugi predstavnici crkve i tada sam onda doživio pravo crkvu, iako sam ja za vrijeme svoga studija u inozemstvu dok također imao prigode susresti mladiće iz 33 čak zemlje cijeloga svijeta, svih kontinenata i s njima zajedno studirati i iz Afrike, iz Azije, i Australije, Južne Amerike, Sjeverne Amerike, dakle, Europe. I tada sam ja disao plućima, kako se to kaže, katoličke crkve, dakle sveopće po cijelom kuli zemaljskoj. Ali pogotovo nakon sinode ja sam smatrao svojom obavezom da hoće malo zatalasati, što se ono kaže. Evo, jedan sistematski rad osvješćivanja katolika, naših dakle, laika, u njihovoj i u njihovom pravu i obavezi da se više angažiraju u produbljivanju svoje vjere, u angažiranju oko svoje obitelji, oko odgoja svoje djece, ali i u kako se to kaže, i u socijalnom, odnosno karitativnom i društvenom radu. Jer biti katolik sam za sebe, to nije katolik. Biti kršćanin sam za sebe, to je kontra samom biti samog kršćanstva. Biti kršćanin nužno je biti otvoren prema drugima i drugačijima, pogotovo nakon drugog Vatikanskog koncila, koje što vi vrlo dobro poznajete kao vrsni teolog, da je program suvremene katoličke crkve upravo postavljen u onoj velikom dokumentu, velikoj konstituciji crkva u suvremenom svijetu. I upravo prva rečenica toga dokumenta je vrlo snažna, jaka i programatska zapravo za naše današnje djelovanje prema svijetu. Jer ste vi započeli sa svijetom i hvala vam lijepa. Ja sam u prvom redu član ljudskog roda, čitavog čovječanstva. Onda sam član svoga naroda, ali sam ja član kao crkve i dodatno onda zadužen ne samo za svoj rod, kako sam kažem, svoj narod, nego svoj komšiluk, svoju zemlju, svoj rodni grad, Banja Luku, svoju Bosnu i Hercegovinu, svoju Europu, ali i cijelo čovječanstvo. Ja se smatram, kako ja kažem, zaduženikom, kao vjernik, evo, za svakog čovjeka. Dakle, radost i nada, tako počinjete dokumente kako znate, radost i nada, žalost i tjeskoba ljudi današnjega vremena jesu ujedno i radost i nada, žalost i tjeskoba i kršćana, Kristovi učenika. I ne bi smjelo biti ništa istinski ljudsko što se tiče čovjeka, je gotovo bilo crnca i bijelca, bogatog i siromašnog, a da ne bi trebalo naći eha u srcu, odnosno u poimanju, od angažiranju i stavljanju snaga i uma i srca svakoga Isusovog učenika na raspolaganje tim ljudima. I zato ja pamtim taj komunistički sistem koji je meni tada službeno preko svojih službenih predstavnika zabranjivao da se ja angažiram za opće dobro. Jer mi je ministar tadašnji nazočni nakon moga povratka sa sinode došao reći: biskupe, zaboravite što prije što ste čuli u Rimu. Mi nikada nećemo dozvoliti nikakav rad sa laicima. Kakvi laici, kakva izobrazba laika. Nikakav nećemo dozvoliti rad Caritasu. Nikakvo osnivanja ni dječjih obdaništa, niti staračkih domova. I kaže, ma vi znate svoje, a ja ću vama reći da ću ja sve učiniti ono što je papa i mi biskupi smo cijeloga svijeta odlučili da trebamo raditi svaku svom dvorištu, svoj avliji.
biskupe, kaznit ćemo vas. Pa kaznite, vi imate moć da kažnjavate, ali ja imam dužnost da radim u duhu evanđelja. Da mi meni taj isti čovjek, možda godinu dana, nakon toga došao da se ispriča, jedina sam ja još budala, ja ovo branim, ovo što je neobradljivo, samo vi biskupe radite to što ste započeli. Tako sad, kad sam ja preuzelo biskupiju 89. godine, onda sam upravo, prvo što sam krenuo, išao sam, dakle, učvršćivanje laikata. Takako mi je bilo jako stalo da u duhu i evanđelja i crkvenih propisa, onoga što Isus sam naređuje, da čuvam, učvršćujem jedinstvo među svećenicima diocezanskim i redovničkim, da budemo doista jedna crkva, jedna sveta katolička i apostolska, kako se to kaže, sveta, znači da znamo da nam je Krist vođa, nije biskup vođa, nije neki teolog, nije neki ideolog vođa, nego Krist je zapravo naš božanski učitelj, i ako nismo mi vjerni Kristu, i ako se ne trudimo biti što bliže Kristu, da kako i kroz molitvu i kroz svete sakramente, sve ono što nam crkva nudi, onda ćemo biti samo, kako kaže sveti Pavao, i pleh koji zveči i proporac koji ječi. I baš zato sam smatrao, evo, podriti svećenike, redovnike, redovnice, idemo prema laici. Vrlo su nam potrebni laici da dolaze i sa ove društvene promjene. Trebamo i tu što više omogućiti laicima da oni preuzmu puno ozbiljnije, puno odlučnije, puno konstruktivnije svoju nezaobilaznu ulogu u stvaranju jedne pozitivne atmosfere, konstruktivne atmosfere, solidarne atmosfere, miroljubive atmosfere, uz poštovanje svakoga čovjeka, s njegovog dostojanstva, njegove, kako se to kaže, drugačijosti, jer svi smo mi unikati od Boga stvoreni, prema tome trebamo uvažavati druge, a znati ko smo i sami što. Zato smo osnovao institut za teološku izobrazbu laika. Osnovao sam tada, ja sam ga nazvao Pučko vjerničko sveučilište, pravučilište, gdje smo pozivali razne predavače da malo laike čisto probude, da iz one učmalosti, one stalno pogurenosti, nedovoljne i izobraženosti ka kao da im je kičma bila kralježnica, kao da im je bila savijena, nužno da se usprave, da hodaju kako je Bog stvorio uspravno. Dakle, to mi je bio cilj. I mi smo imali taj teološki institut, zamislite, da se imao prije cijelo vrijeme rata u moji blagovonci, mi smo imali ovdje veliku gužu, veliku nevolju, jer smo imali punu kuću izbjeglica, i ja sam svoju kuću stavio na raspolaganje, to je priča za sebe. Dakle, ovdje smo otvorili puno ambulanti, 12 ambulanti smo imali, preko 200 tisuća pacijenata je prošlo kroz moju kuću. 200 tisuća, to nije malo. Prema tome, sve je to Boži dar, nije to moja zasluga. Ali evo, ja sam se trudio zajedno sa svojim suradnicima biti otvoren poticajima Božeg duha, Bože prosvjeti pamet, da znamo što trebamo raditi vis-a-vis naši bližnji, ne nikako egoistično, nego drugome, ne gledajući ili neko katolik, ili neko Hrvat, ili to neko vjernik, ili nevjernik, ili čovjek u potrebi, ili treba čovjek vjeri, ili ne treba. I kad sada gledam što sam ja planirao sve, vis-a-vis svećenika, vis-a-vis evo i redovnika, iz laika, iz mladi, iz obitelji, nešto se ipak učinilo svega toga, hvala dragom Bogu, jer smo uspjeli, pogotovo nakon ovoga nesretnog rata, kad nam je uništena, što ja kažem, skroz cijela biskupija, dramatično iskorijenjena fizički, i sve strukture biskupije su pokidane, ali mi se nismo dali, Božja snaga je tu bila, i u pomoć dobrih ljudi iz bliza i daleka, i to nisu biti samo katolici, nego drugi dobronamjerni ljudi. Oni su vidjeli, evo, ovdje se isplati nešto, što se kaže, dodati malo ulja u ovu svjetiljku koja se izgorijeva, još malo tinja. I zato sam zahvalan, neizmjerno zahvalan dobrom Bogu za tolike plemenite, dobre ljude, puno više iz daleka nego iz bliza. A sam zahvalan, dakle, onima bliskima koji mi nisu smetali, a bilo je, nažalost, i oni koji su smetali. Biskup Franjo je sad svjedočio puno toga. Ja koji ga pratim svih ovih godina po strani, zapravo kad je moj bivši profesor iz Buenos Airesa, Jorge Bergoglio, ja sam bio 2 godine đak kod Isusovaca i tada je sadašnji Papa Franjo bio rektor te škole gdje sam ja studirao. On je inače profesor književnosti i psihologije, pa nam je dao jedan uvod u Borgesa, to je jedan veliki argentinski pisac. Papa Franjo kao mladi svećenik je prijateljevao sa Borgesom
i jako dobro poznaje dijelo Jorge Luisa Borgesa. Dakle, kad sam vidio na ekranu da je moj profesor iz Argentine postao, dakle, Buenos Aireski nadbiskup i kardinal, postao papa i uzeo ime Franjo, ja sam se sjetio odmah Komarice, ne zato što se zovu Franjo jedan i drugi, nego zato što poznavajući dijelo pape Franje, dakle, kao nadbiskup Buenos Airesa, čovjek koji je odlazio na periferiju u siromašne četvrti, dakle, ja sam prepoznao dva čovjeka koji se zapravo ponašaju na jedan vrlo sličan način, bez obzira što imaju, kažem, isto ime. I to ime je i na neki način i program. Ako neko uzima ime Franjo, bez obzira jel se zove Franjo ili kao papa Franjo, uzme to ime Franjo, a to je i program, jer misli na Franjo Asiškoga, na sveca koji je prigrlio siromahe u doba svetoga Franje. Najzadnji su bili gubavci, pa je Franjo otišao živjeti među gubavcima. Dakle, taj je netko ko živi ovo što se ova emisija zove, a to je Vrijeme suodgovornosti. Dakle, Franjo Komarica je meni uvijek bio čovjek odgovoran, čovjek suodgovoran i čovjek koji brani obespravljene. Evo ova knjiga, na primjer, objavljena 96. u septembru 96. u obrani obespravljenih. Dakle, to su svi dokumenti banjalučkog biskupa i biskupskog ordinarijata Banja Luka od 91. do 95. Ima puno toga Franjo Komarica objavljeno, a što ostaje kao dokaz tog ružnog vremena, vremena kušnje, vremena kada je svako od nas nekog izgubio. Ja sam izgubio brata. Franjo Komarica je izgubio nekoliko svojih svećenika koji su ubijeni. Ubijena je časna sestra. Za neke ljude još uvijek Franjo Komarica traga i svake godine ih se sjećamo. Dakle, Franjo Komarica je izgubio gotovo 90% svojih vjernika, otprilike od 200.000 predratnih katoličkih vjernika na teritoriju biskupije. Sad ih ima koliko? 15.000, možda više. Koliko ih imate? 26. Da, dakle, otprilike desetkovana biskupija. Jednom sam se sa episkopom Čulibrkom, pakračko-slavonskim episkopom, bio je naš gost na televiziji i vraćamo se avionom iz Sarajeva prema Zagrebu i avion leti preko vaše biskupije i preko njegove biskupije. Ja gledam iz aviona tu devastiranu zemlju i razmišljam o Franji Komarici i o Jovanu Čulibrku, kako su zapravo braća u nevolji, kako ih je Bog stavio na izuzetno velikoj kušnji. Gdje se biskupe, gdje, u kojoj školi se uči? Nemate škole, to je metafora, to je jedno pitanje bez odgovora, ali ja ću vam ga svejedno postaviti. Gdje se uči ta količina trpljenja i postojanosti i želje da služite? Otkud ta snaga? Gdje ste to naučili? Ma, slušajući vas, ja doista uživam, iskreno uživam kako vi lucidno, pronicljivo, evo, promišljate događaje i osobe oko sebe, i blizu i daleko, bez obzira kojoj branži pripadaju, kojim se poslom rade, ali nam je isti zajednički nazivnik okrenutost prema drugome. Otvorenost, dakle, izlazak iz sebe, iz svoje učmalosti, iz svoje uskogrudnosti, i svoje omeđenosti, zakalupljenosti. Znademo još iz starih vremena latinski, nemo dat quod non habet, kao latinska poslovica, nitko ne može dati ono što nema, nego daje ono što ima. Nitko od nas nije birao, niti vi, ni ja, svoju kožu, niti ambijenat u kojoj tu kožu nosimo, vrijeme. Dakle, ja bih rekao, citirajući, parafrazirajući svetopismo, sve je Božji dar, sve je Božji dar, ja barem to prisutim za sebe. Moje su samo grijesi, to jest moje su samo nesuradnja, pravilna i nesuradnja sa tim Božjim darom. Bog ti daje. A što ti više Bog daje, to ti više zadužuje. Svaki Božji dar je za nas zadatak.
zadatak. I zato je za mene presudna, ja bih rekao, i ta okrenutost prema transcendentalnom, prema Bogu, u kojega mi vjerujemo, dar opet Boži, koji da nas je on stvorio, da nas je on i otkupio, da je on naš najveći prijatelj i da smo mi njegovi prijatelji. Da je on nas učinio svojim prijateljima, iako smo ovakvi kakvi jesmo. Ne samo da smo mi njegova stvorenja, ljubljena stvorenja, nego njegovi suradnici. Njegovi suradnici. I ako se vi u toga Boga zaljubite, da se tako izrazi, onda vi ne možete drugačije nego nastojati biti vjerodostojni i to je za mene ključna riječ, biti vjerodostojan. Sveti pa, već od vas puno puta citiran, Sveti Franjo je rekao jednu od puno lijepih riječi, vrlo snažni, nadvremenski riječi, rekao jednu sigurno vrlo dragocjenu misao za nas kršćane: ko se ne zaljubi u Krista patnika, u Krista koji daje svoj život na križu, on daje svoj život, kao sam kaže Sveti Ivan, taj se uopće nije zaljubio u Krista. Taj ne zna šta je, tko je Krist ni šta je Krist. I što Krist hoće, općenito hoće sa ljudskim rodom i što hoće s tobom. Prema tome, evo, Isus raspeti i uskrsli jest i treba biti naš ne samo učitelj i uzor, nego i snaga. I zato je, oprostite što ću biti tako neskroman, pa da će reći nešto osobno. Boži je dar, nisam ja to ni smišljao naravski, ali kada obično svaki biskup da jednu svoju lozinku, kako se to kaže, evo, biskupsko geslo. Ja sam, evo, od toliki mjesta svetopisamski i nesvetopisamski mogu se uzeti, ja sam uzeo iz jednog psalma riječ: Gospodin je moja snaga i moja pjesma. Moja snaga. Dakle, ja se potpuno oslanjam na Boga. I smatram svojom dužnošću da hvalim Boga, da slavim Boga, da stavljam cjelokupno svoje biće, dakle, i um i srce, cjelokupno biće njemu na raspolaganje. Kad govorimo, mi dajemo dio sebe. A kad pjevamo, onda još više dajemo sebe. Sa što kažemo u crkvi, tko pjeva, duplo moli. Dakle, tu se povezuje naše srce i mozak, naše i cjelokupno naše biće. Zato nam je Bog dao takav divni dar, što se zove muzika, što se tiče zove glazba. I evo, to, u toj lozinci sam ja želio već tada, što kažem kao malo mlađi nego danas, prije 35 godina, reći moj duboki, iskreni, intimni stav prema stvarnosti koji se zove život, koji se zove otkupljenje, koji se zove crkva, koji se zove, evo, Božja ljubav koja obasjava cijeli ljudski rod. Dakako, beskrajni svemir, ali i nas, Božja ljubljena stvorenja ovdje na zemlji, kako rekao, koji nisu, mi nismo plod hira Božjega. Evo, stvorio smo te, pa smo te bacio, postoja, znala se kako ga znaš, ali ja ću te sud po tvojim. Ja te pratim, ja te zadužujem, ti si moj suradnik u izgradnji moga kraljevstva, kako se to kaže u crkvenom žargonu, a to je zapravo civilizacija ljubavi, tako prevodimo na današnji svremeni riječnik. Dakle, to je izgradnja i zauzimanje i obranu i za promoviranje istine, Božje objavljene istine i o Bogu i o čovjeku. Da je samo Bog, Bog, a čovječe, ti si Božje ljubljeno stvorenje, nemoj se praviti Bogom. To ti Bog. Bog je na tvojoj strani, ali budi ti na Božoj strani. Također, surađuj s Bogom. I, dakle, i za promoviranje i obranu pravde, promoviranje pravednosti među ljudima, promoviranje solidarnosti među ljudima, promoviranje zajedništva među ljudima, jer smo mi, kako rekao, svi Božja ljubljena stvorenja, bez obzira kojemu narodu pripadamo, kojoj rasi, kojoj klasi, kojoj branži, kojem zvanju, kojoj vjeri ili kojoj nevjeri, svi smo mi, kako se kaže, kapljice iz istoga izvora, iz istoga izvora. I zato trebamo nastojati gledati ono što nam je svima zajedničko, a toga je nemjerljivo više nego što nam je različito. I ajmo favorizirati to, ajmo to naglašavati, ajmo to
kako se kaže, izgrađivati, to je moja zadaća bila i u prošlim, evo, te tri decenije i u vrtlogu rata, gdje sam ja također morao pokazati svoje pravo lice i kao čovjek i kao kršćanin i dakako kao biskup. Jer sam ja prije rata ovdje uspio organizirati, ne znam ja, molitvene skupine i sa pravoslavnim episkopom i sa muslimanskim muftijom ovdašnjim ovdje, da nećemo rat, ne smije, nećemo dozvoliti da mi komšije moramo čuvati komšije. Da nas neka, ne znam ko nagovara, čuvajmo ono što nam je zajedničko ovdje. Bili smo protiv rata i cijelo vrijeme sam rata govorio ne oružje, ne oružje, nećemo oružje. Uz Božju pomoć ćemo se truditi oko provođenja najteže zapovjedi koja postoji u čovječanstvu. Ja mislim, ne znam, nisam specijalista za druge velike svjetske religije, ali mislim da kršćanstvo ima nešto dragocjeno koje mora ponuditi drugim ljudima. Voli bližnjega svoga i voli neprijatelja svoga. Ljubav prema neprijatelju najteža je zadaća, odnosno najteža zapovjed koju čovječanstvo ima. Dakle, ne samo bližnjega svog prijatelja koji tebi dobro čini, to je Isusov nalog i to smo se mi trudili činiti za vrijeme rata. Voliti one koji su nas progonili, koji su nam, ja sam poticao i na molitvu za njih, da im Bog prosvjeti pamet, da ne čine zlo, treba su i oni spasiti i za njih je bila opasnost da poginu i kako će takvi poginuti. Ali da činimo dobro onima. I to su ljudi prepoznali. To i plemeniti ljudi, naši susjedi, naši Banjalučani, osobito preko nečega što je opipljivo, osjetljivo. Ljudi su bili većinom, recimo, ajde, nisu znali šta će sa vjerom započeti, niti pravoslavci, pa mnogi katolici, ni muslimani, ali oni su prepoznali dobre ljude, dobra djela, glada na hrani, gola obuci, bolesnika, daj mu lijek i ljudi su to prepoznali evo, u činjenju. To je živjeno za mene evanđelje. Ima I jedna to kako. rečenica, kod Mateja koju je pokojni veliki teolog Tomislav Janko Šagi Bunić, čija jedna knjiga, knjigu sam iskoristio da dam ime ovoj emisiji Vrijeme su odgovornosti, a pokojni Šagi Bunić koji je meni bio profesor i mnogima, imao jednu majicu gdje je imao u žutim, crna majica žutim slovima graviran zašiveno Matej onaj dio Evanđelja 25. Dakle, što god učiniste jednome od ovih najmanjih, meni učiniste. Tu je bit. I Bravo, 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 vidite, bravo. gledatelji, koliko je točno ovo što sam ja rekao kad sam usporedio papu Franju i biskupa Franju. Dakle, njemu je važno to kozmičko sveopće bratstvo. U tom bratstvu on se prepoznaje kao Božje stvorenje. Zadnji papinin dokument, zadnja enciklika Fratelli Tutti, braća svi, dokument kojem ćemo se ove zime više puta vraćati sa različitim gostima da objasnimo šta to papa predlaže. Dakle, vi imate i jedan projekt, koliko god da ste u problemima, vi i dalje imate projekte, hoćete nešto napraviti. U Banja Luci biste htjeli ostaviti jedan međureligijski centar. Objasnite nam malo koji su vaši planovi. Ma, doista vam zahvaljujem. Zahvaljujem vam, evo kako rekao, da ste, nažalost, prilično rijetki koji se usudite gledati preko te famozne granice između Europe i Azije. Mi smo prije 150 godina bili Azija. I prije 150 godina je došlo neko iz Europe u totalno nepoznato za njega sredinu. To je bio jedan veliki Boži čovjek, zvao se Franjo Faner. Faner bio je iz zapadne Austrije tada rodom iz Vorarlberga, ali je evo bio onako bio svećenik, pa je onda otišao za monaše, su postao redovnik i to trapist najstrožeg reda u tako reći u crkvi, da bi nakon više godina provedenog u Njemačku i u Rimu, onda je došao, on je želio ići malo širiti tu karizmu, on kaže reda, i želio ne prije u današnjoj Austro-Ugarskoj, u Hrvatskoj da osnovi samostan, ali tamo nisu imali za njega sluha,
i on je došao u Banja Luku uz pomoć tadašnjeg jednog konzula austrijskog u Banja Luci, jer tada je dakle, veliko drevno otomansko carstvo bilo, tako da kažem, neću ići na izdisaju, a svakako reformama bilo, i donijeli su zakon da se, da mogu i stranci ovdje imati nekretnine, kupio je zemlju ovdje. I taj čovjek, vizionar, izuzetno kuražan, hrabar čovjek, ali vizionar, dakle, ima konkurenciju, kako kažu njegovi autobiografi, samo papu Ivana Pavla II. I majku Tereziju. Mi ga premalo poznamo, on je sluga Boži, i ako Bog da, nadamo se da ćemo ga doživjeti i kao blaženika. Kasnije iz Banja Luke otišao u Južnu Afriku, tamo je bio, podigao u 5 godina, čak 21 samostan. A on je ovdje sa svojim redovničkom braćom donio zapravo te izuzetne, dragocjene vrijednosti tadašnje evropske kulture i civilizacije. Ovdje nije bilo ni puno ni pismeni, nije bilo ni škola, nije bilo ni cesta, nije bilo ni pravi kuća, nije bila. On piše u nekom svom pismu, braći tamo, kaže, bosansku kuću lakše možeš sagraditi nego je opisati, nego je opisati. Dakle, doista je bilo, neću reći do dna, ali baš veliki primitivizam ovdje, i civilizacijski, i kulturni, i svakovrsni. Da bi on za svojom braćom, odnosno on bio samo kratko 10 godina, pa su nastavila njegova braća ovdje, podigao jedan samostan koji je najveći bio trapistički samostan na svijetu, preko 230 samostanaca je bilo u tome. On je ovdje podigao ne samo jedno duhovno jako žarište, a imao je problema i sa strane čak i tadašnjih crkvenih ljudi ovdje, šta to hoće neki stranci ovdje, mi imamo svoj ustaljeni način, što on kaže, pastorizacije i svega. On je podigao, dakle, ovdje škole, on je podigao ovdje prvu bolnicu, to su trapisti, oni su ovdje napravili industrijsko-zanatsko poljoprivredni kombinat sa 29 različitih grana. Dakle, on je imao vertikalno školstvo ovdje, od osnovne škole, od sirotišta, od osnovne škole, do srednje škole, do fakulteta. Banjalučki fakultet, univerzitet, odnosno sveučilište, žao mi je, to su moji, ja sam rođeni Banjalučan, ali to, on ne želi, svaka se institucija hvali koliko je stara, a on ne želi prihvatiti da je najstariji fakultet ovdje u Banja Luci davni, 1900. godine, pod krajem 19. stoljeća već osnovan, jer je to crkveno bilo. Budi Bog s nama. Pa uglavnom su sva učilišta svijeta uglavnom započinjala sa crkvenim, sa teološkim fakultetom, kako god to bilo. Ali, nažalost, imamo i danas ostatke te određene učvalosti, ne kažem, evo, duhovne močvare ili uskogrudnosti, da je to konstruktivna uskogrudnost, pa je onda, barem za sebi dobro. Ali ovdje mi želimo ponovno malo donijeti vjetra, malo internacionalizirati ovu dobrano učmalu, predugo trajuću ovu učmalu atmosferu, ovu poratnu. Ovdje je stao rat se da vodi na druge načine ovdje, ali rat u glavi i u srcu ovdje ne prestaje. I šta ste vi točno zamislili? Što želite napraviti? Mislili smo ovdje, uz pomoć Pan-Evropske unije, dakle, to je i političko, i društvena, i svjetonazorska, jedna, dakle, cjelokupna evropska organizacija, i dakako uz blagoslovi i Svete Stolice, i crkve, dakle, ovdje imati kuću susreta, dakle, Evropski centar za pomirenje i mir, i međureligijsku i međunarodnu suradnju. Ako ima geopolitički smješten nekoga središta, tako zgodnoga u ovom dijelu Europe, onda je to sigurno Banja Luka. Nije daleko ni Zagreb, ni Budimpešta, ni Beč, Sarajevo, ni Beograd, ni Sofija. Mi smo na vrlo ovdje, ja bih rekao, i geopolitički, ako hoćete, na granici između svjetova, u boljoj poziciji nego, recimo, ja Zagreb, na Ljubljana ili na Budimpešta. Dakle, a imamo ovdje što ponuditi. Ovdje drugi prodavači nude svoju robu. A i ovdje Europa je davno ovdje zagazila preko ovih velikih plemenitih ljudi koji su izgradili današnju Banja Luku. Banja Luka je bila tada kad su došli ovdje trapisti daleko iza Mostara i daleko iza Sarajeva. Zahvaljujući upravo crkvenost trapistima dok su mogli raditi slobodi,
Banja Luka je procvjetala i industrijski i gospodarstveno i kulturološki, da ne govorim samo da je Banja Luka imala 8 godina prije Zagreba električnu struju. Dakle, i to pokazuje samo koliko konstruktivci mogu doprinijeti dobra jednoj svojoj sredini životnoj ako udružimo zajedničke snage. I ja sam, evo, s Božju pomoć, s pomoć, dakako, i blagoslov, što kaže, Svete Stolice, evo, započeo ovdje, kako se ono kaže, umrežavati konstruktivce iz crkvenih redova, iz političkih redova, iz više zemalja Europe, kako je rekao, iz pomoć Paneuropske unije, Međunarodne Paneuropske unije, osobito Paneuropska unija Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Austrije, odnosno Njemačke, su se vrlo angažirali oko toga. Imamo jedan kuratorij, dakle jedan gremij koji će se briniti malo za to. Na čelu toga premija zajedno sa mnom je nekadašnji predsjednik Njemačke, dr. Christian Wulff, koji je jedno ime, ja bih rekao, ne samo unutar Njemačke, nego osobito na području međureligijske te platforme, među kršćanstva i muslimana, kako znate, on je, se posebno za to zalaže. Dakle, i to govore za sebe, tu su također neki drugi vrlo već i poznati i afirmirani političari iz Europske unije, europski parlamentarci i predstavnici svoje zemalja. Isto tako ljudi od struke različitih vrsta. Tako da kanimo ovdje imati, evo, ako Bog da malo pomalo, nastaviti ono što smo mi započeli još prije 15 godina sa našom malom Europskom akademijom. To je bio nukleus onoga što smo mi željeli ovdje opravo širiti te ne pozitivne vibracije, ponuditi nešto što Banja Luka nema, ni Bosna nema, ni Siljevaj kraj. A to razmjena mišljenja raznih stručnih konstruktivnih ljudi danas, od Srbije do Bugarske, do Amerike, do Italije, do Njemačke, do Austrije, do Slovenije, Mađarske, dakako Bosne i Hercegovine, da ovaj, preko njihovih predavanja, koji je bilo preko 300 do sada ovdje, ali nismo imali mogućnosti, nismo imali, evo, ni financijske mogućnosti, ali niti prostora ovdje da bismo raširili sve ono što smo planirali 15 godina. Nama da je, nažalost, što nije urađeno, da nam je vraćen barem nešto od oduzete velike imovine trapista, ko što su nam obećavali, evo, prije 15 godina su mi obećali, pa prije 10 godina, kad smo slavili 140 godina dolazka trapista, biskupe, sve će vam biti vraćeno, evo, kao sutra, ti 10 godina je prošlo, ništa nije urađeno. Dakle, nama je oduzeto, Srpskoj pravoslavnoj crkvi je uglavnom sve vraćeno što su oduzeli za vrijeme komunisti. A nama ništa nije vraćeno, ne samo Marije Zvijezdi, ali ne samo to što je nacionalizirano. Imamo puno nacionalizirano što je trapistima uzeto. A nama je ukraden samostan. Samostan je ostavljen i bio redovnicima. Zgrada samostana odmah naslonjena na veliku trapističku crkvu. A on, to je ukradeno bespravno. I sad smo momentalno u toj fazi, vrate nam ljudi ono što su ukrali, što niste smjeli uzeti. Da tu otvorimo, evo, ovo je sada nije pitanje banjoličke biskupije, ni banjoličkog biskupa, nego je pitanje Europe. Sada Europa dolazi svojom snažnom nogom ovdje u Banja Luku, u Mariju Zvijezdu. Jer ovdje imamo izuzetno dragocjen jednu baštinu Europe, i to ujedinjene Europe, konstruktivne Europe, Europe koja je znala šta hoće ovdje, da kultivira, da civilizira ovdje ovaj cijeli kraj. I to nas zadužuje da i mi sada udružimo snage i uma i srca, izbliza i zaleka, uključujući vas i vama slične ljude, da ovdje stvarno pokažemo da nismo mi, kako su meni govorili, neki Evropljani egoistični, samo štala za njihove konje. Ne bi kod nas situacija ako bilo da je Europa drugačija. Ona Europa koja sad vodi glavnu riječ, ali ima i druga Europa koju ja znam i ja toj drugoj Europi želim dati, evo, ovu mogućnost da oni pokažu svoje pravo lice, kao što sam dao profesorima sa Harvarda koji su nam došli ovdje, evo, prije 6 godina, pa smo imali jednu veliku međunarodnu političku konferenciju ovdje i vjersku, odnosno, dakle, smo se skupili svi zajedno 3 dana.
ovdje uz pomoć također i tadašnje vlade Republike Srpske, da smo imali korak naprijed, dakle, međunarodni samit, međuvjerski samit ovdje, dakle, za mir i pomirenje. I idemo u tom pravcu. Ovdje nam fali istinsko pomirenje, istinsko spremno saprašanje, neobažavanje i afirmaciju onoga što nam je zajedničko. Nemamo, nažalost, alternative. Da, i zato imamo zadaću da odlučnije i evo, uz pomoć ljudi poput vas i vama slični uradimo ovdje što je moguće više dobroga. Hvala lijepa. Biskupe, ja pokušavam doktorirati ove potrese. U Zagrebu su me malo usporili jer naša kuća, ovaj dio grada gdje ja živim, je jako, jako stradao. I zato sam malo u nekom zaostatku, ali do godine bih ja trebao uspjeti završiti taj doktorat. Doktorirat ću filozofiju religije na dijelima Željka Mardešića, vjerovatno vama jako poznatog autora. I ja ću sebe i svoj doktorat vama staviti na raspolaganje da vam mogu, ako želite, ako mogu, da vam budem na pomoći. I od srca mogu vam sigurno u ime naše televizije kazati da što god vi budete od nas tražili, da ćemo mi to pokušati. Ova emisija svakako, naš portal i naša televizija će vam biti na raspolaganju. Hvala vam velika, vrlo me radujete. I svi oni koji s vama zajedno isto misle, konstruktivci, naime, dragi prijatelji, nije za mene destrukcija upitna, i niti za vas. Ona redovito pokazuje svoje lice. I čudi se našem čuđenju kako izgledaš tako ružna destrukcija, ruševina se. Pa ti, ona nam poručuje, pa pitaj ti konstrukciju. Zašto konstrukcija nije ispravna? Zašto je konstrukcija popustila? Ja ne postojala da je konstrukcija ispravna. Prema tome, ovdje se traže konstruktivci ljudi. Nije vrag toliko moćan koliko se pravi važan, da parafraziram jedno mjesto tamo iz Svetoga pisma, oduprite se đavolu pa će pobjeći od vas, kaže Sveti Apostol. Dakle, prema tome, mi imamo poteškoće, imamo barijera sa svih strana, ali tu se pokazuje tek ono, ehtaj, kaže Njemac, tako, ono istinitost u nama. Koliko smo mi stvarno nagriženi u sebi, znaš. Dakle, pa nas onda rđa izduza pojede. Ako smo mi rđa u sebi, ne treba nas rđa sa strane da padate. Ali ovdje i mala svjetiljka razbija monopol mraka. I baš zato, a vi imate mogućnost da stavite tu malu svjetiljku na jedan svijećnjak, pa da onda mnogi vide i da se raduju što postoji ta svjetiljka. Jer u mraku ljudi traže negdje bilo gdje kako najmanju svjetiljku, malo šipicu da pođeš. Svi ovi... Budite vi ti lučonoše, vi imamo slični konstruktivnost i gdje ga je potrebno, upravo kaže kad citirani papa, idite tamo gdje je najpotrebnije, nemojte biti samo dostatni, samo dopadni, pa uživate, što kaže po onoj poslovici, svi gladnom ne vjerujem. Takako, neće moći ni vjerovati. Ali ajde, uživim se malo u kožu toga gladnog. Biskupe, bit ćemo u montaži staviti kontakt i mail adresu vaše biskupije, tako da kogod, svejedno odakle nas gledali ljudi, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija, čitav svijet, kogod osjeća ove riječi biskupa Komarice, moći će mu se pismeno javiti da da svoj doprinos. Biskupe, ja vas zadnjih 15-20 minuta emisije. Izvolite. Pa, hvala vam velika, evo, to me se ja radujem. Kad ja osjećam svaki dan, ja dobivam neke mailove i neke pozive izvana, koji su čuli za to. Pojavila se jedna nova radosna zvijezda na jugoistoku Europe. Tako me poručuju od Holandije do Njemačke do Austrije. I probudila se nova nada, jer previše je za cijelu Europu, srednju i zapadnu, Balkan u mraku nekome, u nekoj magluštini i u nekoj negativnosti. Ljudi najradije ne gledaju na nas. Zašto nam je ovako jest? Jer nema tamo konstruktivaca, ne znaju kome će se obratiti. I sad jedan puta jedna se zvijezda pojavljuje, i to u Banja Luci, Marija zvijezda, tako citiraju, i toj zvijezdi moramo nužno pomoći. Ona zaslužuje da joj se pomogne. Ali to pišu ljudi i tamo u svojim miltenima i proširuju tu priču. Ajmo onda pokazati sada, odnosno pozvati konstruktivci svih strana svijeta, ajmo se ujediniti.
Ajmo se ujediniti. Ovdje doista imamo divnu šansu da pokažemo svoje pravo lice. Danas, sutra je u Božjim rukama, a danas imamo taj dan. Ajmo danas iskoristiti, kao što ste vi iskoristili ovu zgodu, da ste mene poznali u studiji, pa da vidimo, možemo nešto učiniti dobra. Hvala vam od svega srca još jedan puta vama i evo televiziju kući. Vrlo cijenjenoj, ne samo od mene, nego i od toliki drugih ljudi. Biskupe, imamo još 15 minuta do kraja emisije, otprilike 15-20 minuta. Samo vas molim malo kraće, ako možete, da imamo više prilika vam postaviti par pitanja. Vi ste se ovih dana kao biskupska konferencija Bosne i Hercegovine, kratko mi kažite najvažniji dio tog dokumenta, dakle na hrvatskom, na engleskom, na talijanskom i na njemačkom, objavili ste poziv, dakle biskupska konferencija Bosne i Hercegovine je objavila poziv potpisnicima i svjedocima. Dakle, ja koji sam svjedočio to vrijeme Dejtonskog sporazuma, dakle 25 godina 20. studenog su biskupi u Sarajevu uputili poziv pod naslovom Poradite konačno odlučnije na uspostavi pravednog mira. Svojedobno, prije 15 godina, u sličnom dokumentu, koji ste isto vi su potpisali, otišli ste vrlo smijono u jednoj ponudi da se razmisli mogućnost da se Bosna i Hercegovina preuredi na način da ima 4 sjedišta, kao 4 velike provincije, Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Mostar. Jeste li vi odustali od toga ili hoćete to isto kazati na drugačiji način? Koja je vaša strategija i što vi poručujete ovim novim dokumentom koji je jako dugačak, ne mogu ga sve citirati, ima jako puno točaka. Dakle, ovo sve što je do sada govorio Komarica, sažeto, pozivaju se na govore pape Ivana Pavla II. U Sarajevu 97. pamtimo, ja sam bio tamo u 97. u Sarajevu i bio sam na Petričevcu u Banja Luci kad je papa došao beatificirati Ivana Merca 2003. Dakle, pozivate se i na vaše otvoreno pismo 8. prosinca 95. kad ste neke bojazni izrazili. Dakle, dokument je vrlo, vrlo, ja ću ga objaviti ovih dana na portalu Autograf. .hr, tako da ga možete pročitati, ali sad, biskupe, iskoristite ovih 5 minuta da kažete što je vaš cilj i jeste li odustali od onog koncepta uređenja Bosne i Hercegovine u 4 regije? Dakle, mi smo ovdje nastupili ne prvi puta, nego i za vrijeme rata i nakon rata puno puta smatrali smo svojom moralnom obavezom kao građani ove zemlje da datim okolnostima i datim kompetencijama i mogućnostima doprinesemo konstruktivno životu i napretku svih stanovnika ove zemlje. I zato naglašavali smo uvijek iznova i sada naglašavamo zaštitu, poštovanje i zaštitu svakog pojedinca i svake i vjerske i etničke i sveka druge zajednice. Dakle, poštivanje temeljni ljudski prava i pojedinačni i kolektivni i građanski prava i sloboda. Dakle, nije naše kao biskupa. Mi jesmo biskupi i u prvom smo redu zaduženi za naše zajednice biskupijske, odnosno dakle, katoličku crkvu ovdje. Ali izvan toga mi smo zaduženi za sve druge ljude. I zato ne trebamo mi ništa svoje za sebe, samo nešto što nećemo i drugima omogućiti. Ali činjenica je ovdje da su katolici daleko najdramatičnije nestali iz zemlje. Nestali. Oni ovdje nisu uljezi, nisu uvezeni s neke strane prije 100 godina. Nego su ovdje daleko najstariji. I danas katolika nema, fizički nema u pola zemlje, a u drugoj polovici se naglo tope, isto tako tope radi nesređene situacije u ovoj zemlji. I zato upozoravamo ljude, neće biti dobro za ovaj dio Europe. I ja sam to puno puta ponavljao pred evropskim parlamentarcima u Strasburu i u Briselu i u svim evropskim metropolama od Bona i Berlina do Pariza, do Londona, do Beča.
Ljudi, šta radite? Ne, i fali mi kod vas više jedinstva i više odlučnosti, više čestitosti, više poštenja. Dakle, i više prave vizije glede jugoistoka Evrope. Zašto zaboravljate jugoistočnu Evropu? Ja vas upozoravam da je Bosna i Hercegovina osobita, ali cijeli Zapadni Balkan zapravo slika vas Evropljana. Vi ste strašno zakazali. Zakazali ste ovdje kod nas. Ne samo što ste svojevremeno vodili, kako ste mi sami govorili, zastupnički rat preko naših leđa. Mi smo izabrani, samo bili poligon za odmjeravanje vaših mišića. Ako se to moralo dogoditi, kako ste mi tumačili, evo, parcijalno, da pokažemo ko je ko. Ali ajte sada zajedničkim snagama izgradite ponovno tu zemlju, da tamo vrijede isti parametri kao što vrijede u vašim zemljama. A ne da bude, kako ste mi govorili, kontrolirani kaos. Mi ne želimo, biskupe, pravnu zemlju, pravnu državu, nego kontrolirani kaos kod vas. Pa zašto ne želiš to u svojoj kući? E, mi smo drugo. E, zašto ste drugo? I mi imamo pravo biti ljudi. I mi ne odustajemo od toga. Da tražimo svoje pravo pod kapom nebeskom. Vas poštujemo, a sebe za sebe tražimo. Ne tražimo samo za katolika, za Hrvata, nego za svakog građana ove zemlje. I zato hoće se biti četiri, mi smo smatrali, to je to logično, je to najnormalnije, hoće biti četiri regije. Jer tada, kad smo mi to rekli, nije bilo niti čuđenja, niti šta to biskupi, svi su, mnogi su, ne svi, nego mnogi su odobravali, to je do sada najbolja ponuda koja je uopće bila na stolu. A neki drugi kojima se dakako to nije svidjelo, koji su želi dalje na onim osvojenim pozicijama i dalje izdržati, oni su rekli, nek se biskupi ne petljaju, dakle, nećemo se mi dalje petljati, ali sugeriramo, bodrimo one koji se trebaju petljati, a očito da ne znaju, nažalost, čini se da nisu voljni, bojim se, ili nisu kompetentni da urede kako Bog zapovjeda svoju kuću, zajedničku našu kuću ovdje. Što je velika sramota, nismo mi toliki primitivci, toliki neznalice, to je naša generacija ljudi ovdje domaći, kako pokazujemo svoje ružno lice prema međunarodnoj zajednici, zato nas tako, nažalost, omalovažavamo. Ali biskupe, stvari se mijenjaju. Američki predsjednik je izabran i postaće Joe Biden, koji prema vama ima, jer ja to znam iz prve ruke, rekao mi je to profesor Petar Kuzmić, koji Bidena zna jako puno godina kao bostonski profesor i kao naš uvaženi profesor teologije u Osijeku i kolumnist našega portala Autografa. On je iz prve ruke od Bidena slušao 90. godina što je govorio o vama, o biskupskoj konferenciji, o situaciji katolika u Banja Luci u tom dijelu vaše mjesne crkve. I sad dolazi ministar vanjskih poslova, dakle šef State Departmenta, čovjek koji je ispekao zanat na situaciji rata i opozicije nacionalističkom nasrtaju od strane Miloševića i drugih. Dakle, očito se međunarodna politika mijenja i ide u korist ovome što vi kao biskupi zagovarate. Dakle, nemojte malaksati biskupe, ostanite čvrsti, jer će se možda političke prilike promijeniti pa će vas konačno neko uvažiti. Još jedan put ponavljam da vam od srca zahvaljujem za vašu pronicljivost, za vaš nastojanje, vaš trud da budete ovim nogama na realnoj podlozi, da ne primate zdravo za gotovo što vam neko nudi, bio to biskup, bio to papa, bio to predsjednik Amerike, bio to ne znam ja neki lokalni ovdje političar. Nego da mislite svojom glavom i da uvažavate svakoga, ali možete postaviti također pitanja, možemo li zajedničkim snagama nešto da uradite. Tako i ovdje. Neće nama američki, ja se veselim svakom konstruktivnom Amerikancu, ja sam bio puno puta u Washingtonu i molio sam njih i preklinjao sam i upozoravao sam što ste to uradili s nama. Što ste napravili tako i tako. Sad nije to tema. Nego, ali mi moramo pokazati ovdje da i mi nešto možemo. Da barem pokazujem da postojimo tu. Znate? Onda će nam oni doći, pa ajmo, ja sam s time došao na Harvard i rekao, ja nisam došao vama prazni ruku da držim ovdje predavanje. Ja sam došao sa malom ovdje šoljom
ovdje imam na dnu još malo ovdje ulja i moja svijeća dogorijeva. Ja sam čuo da vi imate ulja ovdje na Harvardu, na ovom Olimpi političkom, pa da mi možete malo naliti ulja da se moja svijeća ne izgori. Ali ja sam došao sa to, pa nemam to. Dakle, prema tome, mi želimo ovdje pokazati da ovdje ima vrlo konstruktivni ljudi u samom gradu Banja Luci, ali treba ih povezati međusobno. To je moja želja. Ja to želim još i što prije raditi ovdje također jedan sastanak, kao što smo imali slične neke sastanke, male okrugle stolove ovdje, da povežemo ljude različitih pripadnika i različitih naroda i različitih stranaka i različitih svjetonazora i onoga što, oko onoga što nam je svima zajedničko. A to je opće dobro i sigurnija i sretnija budućnost. Nažalost, mi ovdje prolazi vrijeme, prolazi, što se kaže, voda vrba kraj samostana i odošle vijekovi, odnosno, ne kažem, godine jezde, kako kaže pjesma Himan Marije Zvijezdi, ali ovdje odgojitelji, profesori naši, oni bi trebali biti svjesni šta su oni sijali, kako su sjeme sijali po našim fakultetima i našim školama, ovdje đacima, pa nam stasaju mlade generacije koje su dobrano, evo, nekako ostale uske, koji se ne usude preći preko Save, ni preko Dunava, preko Vrbasa, preko Bosne, preko Une. Koji ostaju začahurani ovdje. A to neće biti dobro nikako. Zašto toliki mladi ljudi, nažalost, ne bez razloga, bježe volan iz ovakve duhovne i duševne močvare. A mi želimo te ljude osukoliti, dojste ovamo sa svojim iskustvima, donesti toga svijeta svoga svjetskoga, pa da kažete, ajmo ovdje, hik rodus, hik salta, ovdje je mjesto da možemo posijati svoju dobru pšenicu mjesto ovoga kukolja. Kukolj će tamo raditi, nema pšenice. Da, biskupe, čak i da uskoro postanete umirovljenik, ja vjerujem da ćete vi do kraja vašeg života izgarati za ove ciljeve koje ste dali. Vjerujem da kao penzionirani biskup biste sigurno mogli voditi ovaj centar i gurati ovaj projekt u Banja Luci o kojem smo toliko govorili. Moram vam postaviti jedno malo bolno pitanje, a to je sudbina otete, odnosno nacionalizirane imovine. Imate problem u Bosanskom Novom, imate problem, rekli ste, u Banja Luci kod trapista, obećavaju vam već 5, 10, 15 godina da će vam to vratiti, možda će vam se uskoro, pošto se situacija u Banja Luci isto mijenja, možda će vam se nešto vratiti. Samo, pošto imamo još samo 5 minuta, možete li nam objasniti što se točno događa u Župi Drvar? Hvala vam velika za vaše zanimanje i to je pokazatelj vaše vjerodostojnosti. Doista to vrlo visoko cijeni. Nažalost, evo, kad moram tako reći, opet nešto negativno, iako sam, bježim od toga. Previše je negativno, pa onda me uvlači to kao u blato. Dakle, imamo zakon, državni zakon o slobodi vjere i pravnom položaju crkava i vjerskih zajednica 2004. godine uz pomoć međunarodne zajednice, jedan dobar zakon. Prema tome zakonu je zabranjena svaka diskriminacija jedne vjerske zajednice, bez obzira koja se radila. Ima i organizacija da jednoj vjerskoj zajednici daješ neprednost, a druga da. Prema tom zakonu su se strašno griješili i ne samo općinski, nego i kantonalni, i entitetski, i državni, dakle političari, vizavi katoličkoj zajednici na puno mjesta, uključujući Drvar osobito. Drvar postoji koji 110 godina kao župa. Drvar je doživio strašnu pogrom za vrijeme Drugog svjetskog rata. Prvi svećeni katolički, ne znam kako znate, u Drugom svjetskom ratu je bio upravo ubijeni župnik drvarski sa svojim hodočasnicima koji su se vraćali iz Knina, tamo sa hodočašća Svetojani, i u vlaku oni su, evo, izvedeni i bačeni u jamu tamo blizu, tamo 15 km od Drvara, u Trubaru. Mi smo našli te kosti tek prije 10 godina. Dakle, nije se uopće znao gdje su, samo da su bačeni. Dakle, i to je bio ustanak naroda, tada ubijen župnik i ubijeni hodočasnici. Dobro, crkva i župa je uništena tako reći skroz i crkva je srušena tek nakon rata 49. godine i župna kuća također.
I onda nije tamo ostao ostatak, ostatak katolika, oni se jadni skupili, nisu smjeli ni reći da postoje tu. Da, pastorizirali se iz okolnih župa, vrlo rijetko kad bi neko pozvao. Da bismo mi, nažalost, kad se dogodila ova neka nesreća, progon iz jednih ljudi iz jedne strane, drugi iz druge strane, da su tamo došli na katolici iz Srednje Bosne i u Drvar i tamo su se također naselili. I što ono, otkupljujući kuće i ne znam ja, smještajući se, i mi smo tamo ponovno revitalizirali tu župu, ona koja nije ugašena bila, nego samo revitalizirali, tamo je došao svećenik i trebali smo imati bogoslovni prostor. I on tadašnja vlast nakon rata, koja je bila Hrvatska, ona je dala jednu tamo prostoriju, jednu salu, gradsku salu na pripremno raspolaganje dok se ne napravi crkva. Ja sam odmah želio praviti samo crkvu, mislim ne odmah, nego malo kasnije, najprije smo mi pravili ljudima kuće, jer država nije pravila kuće, ne samo Drvaru, nego ovdje, odakle smo protirani, nego je Karitas, on sam biskupija priskakala praviti kuće prije crkve. Crkve su trebali čekati, iako je 98% crkva što srušeno bilo potpuno, što teško oštećeno, iako ovdje, kako rekao, nije bilo ratni slučajeva, dobro. Ali mi smo tražili uporno, dajte nam našu zemlju, vrate nam našu zemlju gdje bila crkva i da tamo napravimo. Evo, bilo uzmi koju hoću, neću ja koju hoću, neću ja tuđu zemlju, neću ja nikakve graditi crkve u dvorištu neke Fatime ili ne znam ja, neke stojke ili nekoga Miloša. Nego, hoću ja svoju zemlju kad imam tu svoju zemlju. Ne može. I ne može danas, ne može sutra. Do prije dva mjeseca mi nismo dobili mogućnost da ukopamo, što se ono kaže, svoje. I sad ne možemo dobiti dozvolu za crkvu, nego smo kupili jednu baraku, možemo se reći, ipak nešto poluzidano, polumontažna, da bismo tu smjestili barem evo župsku dvoranu i Karitasove prostorije, da možemo se okupljati tu kao pastoralni centar. I to nam skoro dvije godine su zavlačili isto. Mi smo sad dobili samo urbanističku, dakle dozvolu da smijemo, ali nemamo još građevinsku dozvolu. Želimo tu barem obnoviti tu zgradu da možemo tu preseliti sa vjernicima za okupljanje vjernika. Ljudi nemaju tamo niže, nažalost Drvar je također negdje zaboravljena i općina inače, ali mi samo želimo konstruktivno doprinijeti zajedničkom životu svi ti tamo ljudi koji se nažalost iz svojih nevolja našli, kao i na svim drugim mjestima gdje postojimo. I žao mi je da tamo nisu odradili svoje obaveze prema katoličkoj zajednici, niti općinski, niti županijski, ni kantonalni koji su tamo u Livnu, dakle hrvatski političari, niti srpski političari, niti međunarodni koji su rekli ne smiješ graditi u crkvu, tu nikad nije bilo crkve. Kad sam ja pokazao knjigu 100 godina župe, niko se nije njih ispričao, sorry, pa ja sam bio krivo informiran. Na tome, mi tražimo samo ono što nam pripada, što ništa drugo, a nemamo nažalost. Ta slično je tako i Bosanskom Novom. Tamo smo mi ponovno uspjeli obnoviti sa crkvu, ali ne možemo doći do crkve. Nama je uzeta zemlja oko crkve. Kak to? Hoće mi se, može mi se. U Banja Luci jednako tako. Najstarija bogomolja u Banja Luci nakon što su porušene džamije, sada je župna crkva. Ali župnik nema ni pedlja prostora dvorišta svoga dvorišta. Na stranu što je kuća cijela oduzeta, on ima sam par prostorija, a cijela kuća uzeta i dala dana stanarima. Ništa nije vraćeno. Ponavljam, drugim vjerskim zajednicama je više, manje, skoro sve vraćeno. Katoličkoj crkvi nije. Gdje je tu ravnopravnost? Jer mi možemo ići prema Strasburu, jer Strasbur je vrlo osjetljiv za neravnopravnost. Čekajte malo, šta vam na to kaže gospodin Valentin Incko? Šta vam na to on kaže? To trebaju domaći uraditi. Kažem ja, evo, on kaže, ja nemam ovlast. Pa sad imam ovlast ili nemam ovlast i šta, ali daj Bogu. To baš nije točno da nema ovlasti. Ponavljam još jedan puta, naša situacija sadašnja jest plod svih htjenja, ja bih rekao, nije ovlast ili ne ovlast, svih htjenja, svih političara. I međunarodni, uključujući visokog predstavnika, i lokalni ovdje naši, što je entitetski, što općinski, što su državni. Država ovdje nažalost posljedno ne funkcionira. Jer za nas Sarajevo ne mari. Niko od Sarajeva nikad nije došao da pita kako živi Bosna i Hercegovina u Banja Luci. Biskupe, gdje se cipela žulja? Znači, kome mi pripadamo? Ne pripadamo Banja Luci, ne pripadamo Sarajevo, ne pripadamo Briselu, ne pripadamo New Yorku, gdje su jedini narodi.
Kome mi trebamo pripadati? A mi smo građani ovdje i to želimo biti konstruktivni građani. Za vrijeme rata smo ovdje, kako smo govorili, general Talić pokojni, veličaj biskupe svojom miroljubivom evo, ponašanjem, vi se spasili mnoge naše glave, mi vam to ne smijemo zaboraviti jer nije bilo ovdje rata, a moglo biti rata ovdje, da je druga strana uzela oružje pa da se tukla, pa barem još neko podiklo. Mi smo sve učinili da se ovdje spasi čovjeka, da se spasi ovdje pravna država i želimo pridonijeti pravnoj državi ovdje. A nas radi toga ne samo pušta na cedilu, nego kažnjava. Ne smiješ reći da postojiš. Bar zato kažem da smo mi, nažalost, ovdje, čini mi se, za neke nepredviđena, dakle, statistička greška. Nismo, mi nas, Božja provinost se htjela da ovdje. Ne bismo, nije ovo naša pamet, da smo mi ostali ovdje. Ali ako smo ostali ovdje, ne želimo biti ničiji robovi, niti isto tako ne želimo biti samo u mišju rupi. A meni je čovjek rekao, biskupe, upamti, vrlo, na vrlo visokom međunarodnom nivou, biskupe, upamti, ja sam gospodin Bog vaš. Biće onako kako ja kažem. Neće, ja neće. Neće. Pobjedit će pravda. Niste vi moj Bog, ja znam u koga Boga vjerujem. Ne možemo govoriti o ratu. Bio je rat, nažalost, nek vam se Bog smiluje u koga ja vjerujem, ali ima mira i među robovima, mi nismo roblje. Ima mira i u groblju, ali mi još nismo u grobovima. Prema tome, želimo pravedni mir koji će zaštititi svakog čovjeka, njegovo dostojanstvo, odnosno njegov bogoliki lik. Dakle, ja sam se, evo to, kao mladi biskup, što kaže, to je bio moj program, da sačuvam i ne samo katolike, nego svakog čovjeka, svoga suvremenika, od robovanja lažnim samozvanim bogovima ovdje, nego da sačuvam koliko je moguće taj bogoliki lik svakoga čovjeka. Mi smo stvoreni, kako kažem, kršćani, na sliku Božiju. Prema tome, moramo se truditi da ta slika bude što prepoznatljivija. Da ja prepoznam Božje lice u vašem licu. I to je za mene, evo, moja suodgovornost prema vama. Da ja vama danem pravu šansu da vi pokažete svoje pravo lice. I vi ste ga pokazali u ovoj emisiji. Od srca vam zahvaljujem. Zato i vama i svima koji su nam ovo omogućili. Ja vas molim, nemojte se umoriti u službi istine i u promoviranju istine, u branjenju istine, u službi pravde i promoviranju pravde, u službi i pravednog mira i praštanja i pomirenja i međusobne solidarnosti i međusobnog zajedničkog života u različitosti. Tuđe poštuje, svoga se ne odriči, kaže stara poslovica narodna, a to je prepričano evanđelje, što želiš da tebi drugi čini, čini ti drugome, a voli bližnjega svoga kao sebe samoga, voli Boga iznad svega, a te su dvije zapovjedi, jedna zapovjed. Prema tome, kako ste sami rekli, ono citirajući, evo i Mateja, evanđelje, što učinite jednom od moje najmanje braće, mene ste učinili, kaže Bog. Kaže, šta će ti reći čovjek, šta će ti reći drago, šta će ti reći, ne znam ja političar, ma šta će ti reći Bog, šta će ti reći Bog? Pitaj se to, kad dođeš ti pred njegovo lice, lako te bolje preparadirati ili skidati ili nositi masku. S kim ćeš tada masku sa sebe, skidanje maski, evo to je naša zadaća i kod sebe i jednim drugima da pomognemo skinuti maske, da budemo što više istiniti i pred sobom i pred drugima svojim. Ne lažovi, izvana gledac, iznutra gledac. Biskupe, veliko vam hvala na sve ovo važno. Ovo je bio jedan ozbiljan ispit savjesti vođeni biskupom Komaricom. Dakle, i ja kao novinar moram preispitati svoj rad, bez obzira što mnogi kažu da je ova emisija jako dobra. Ja mislim da još nije onoliko dobra koliko bi trebala biti. Danas je Duh Sveti meni nešto rekao preko biskupa Komarice i ja moram voditi računa o tome. Ako uspijem doktorirati, ja ću se, kao što sam rekao, staviti na raspolaganju biskupu Komarice ili njegovom nasljedniku, a vjerujem da će biskup, dokle god mu snage budu služile, ostati vezan za ovaj njegov vrlo važan projekt centra mira, dakle Europski susreti mira u Banja Luci. Kako to dobro zvuči. Europski susreti mira u Banja Luci, tamo gdje su trapisti ostavili tako silan trag, tamo gdje se Europa dogodila. Ljudi, vi govorite o tome kako Bosnu
uvesti u Evropu. Evropa je već tamo u Bosni. Vidite, Bravo, bravo, u bravo, Banja bravo, Luci bravo. već 100 i nešto godina Evropa prisutna. Slušajte Komaricu. Biskupe, veliko vam hvala. Bog vas blagoslovio, velika vama hvala i dragim prijateljima u studiju i svima koji su nas gledali. Svako vam dobro želim i ne bojte se korone, korona je isto tako u Božjim rukama kao i mi. Prema Ali se tome, moramo paziti, ali se moramo paziti. ma, čuvajmo se mi i pazimo se mi da ne učinimo nešto što se Bogu ne sviđa, da ne činimo zlo, da ne propustimo činiti dobro. Evo. Hvala lijepa biskupe, Franjo Komarica, biskup Banjolučki. Neizmjerno sam počašćen što smo ga imali kao gosta. Sutra nedjelja 29. u rubrici Abrahamova djeca na portalu autograf.hr ćete moći pročitati poziv članova Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine potpisnicima i svjedocima Dejtonskog sporazuma. Oni su to potpisali u Sarajevu 20. studenog novembra 20. godine. U narednim emisijama, nekoliko narednih emisijama ćemo razgovarati o ovom dokumentu sa drugim svjedocima, kako bismo tamo negdje do Božića, prije Božića, zaokružili ovu temu, jer kao što znate, Dejtonski pregovori su završeni tamo negdje 21. novembra u Americi, u Ohio, u Daytonu, ali su svečano potpisani u Parizu u decembru, tako da ćemo još nekoliko emisija posvetiti toj temi. Veliko hvala biskupe Komarica. Mislim da je vrijedilo ovo danas poslušati. Rekoh, imali ste adresu, još jednom sada ćete pročitati na dnu ekrana adresu Banjolučke biskupije gdje se god ova emisija gleda. Ako ste osjetili poziv, osobni poziv biskupa Komarice, javite mu se i pomognite. Pomognite jer zapravo pomažete sebi. Pomažete sebi. Kad ćemo se jednog dana susreti s Bogom, pitaće nas šta si to napravio za one moje najmanje. Evo, biskup Komarica vam nudi šansu da nešto napravimo. Dobrota vaša, neka vas prati. Poštovanje, do iduće subote. Hvala lijepa.